Hrvatski paraolimpijac Darko Kralj svjetski je prvak u bacanju kugle. U indijskom Bangaloreu Kralj se popeo na najvišu stepenicu bacivši kuglu 14 metara i 40 centimetara. On je europski, svjetski i olimpijski prvak u bacanju kugle. Na paraolimpijskim igrama u Pekingu 2008. rušio je svjetski rekord čak 5 puta u samo jednom danu. U Domovinskom ratu izgubio je lijevu nogu. Danas piše povijest. To je ono moj život, to je ono što ja jesam i imam tu puno prijatelja iz Dubrovnika koji će reći da je to kao ljudi. Film Dejana Ačimovića prikazuje Kraljevu svakodnevicu, primjerice, od ranog jutra koje počinje sa čekušom za životinje. Snimati dokumentarac, kaže, bilo mu je zabavno, no svjetsko atletsko čudo tu ne želi stati. Cilj je ovoga, još imamo Europsko prvenstvo u Nizozemskoj od 21. do 23. do 6. i moje zadnje natjecanje u Londonu, gdje se poslije toga bio zadnji u prvi sa povlačenjem.